Ovo je jedna stih koji se ponavlja tri puta, možete zajedno sa mnom izgovoriti ovdje u prvoj kipici. Psalam 118. Zahvaljujte Jahvi jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova. Neka rekne dom Izraelov, vječna je ljubav njegova. Svi zajedno, sad ćemo sljedeći put. Neka rekne dom Aronov, vječna je ljubav njegova. Svi koji se Jahve boje, neka reknu, vječna je ljubav njegova. Bravo. Amen. Iz tjeskobe Jahvu ja zazvah, on me usliša i oslobodi. Jahve je sa mnom i ja ne strahujem. Što mi tko može? Jahve je sa mnom, pomoć moja. I zbunjene gledam dušmane. Bolje se Jahvi uteći nego se uzdat u čovjeka. Bolje se Jahvi uteći nego se uzdat u mogućnike. Pogani me okružiše, imenom ih Jahvinim uništih, opkoliše me odasvud, imenom ih Jahvinim uništih. Opkoliše me poput pčela, ubodim žeže kao trnje zapaljeno, imenom ih Jahvinim uništih. Gurahu me da me obore, ali mi Jahve pomože. Jahve je moja snaga i pjesma, on mi je spasitelj. Čuj, radost i spasenje odzvanja šatorima pravednika. Jahvina se proslavi desnica, Jahvina me uzdigne desnica, Jahvina se proslavi desnica. Ne, umrijeti neću, nego živjeti. Amen. I kazivat ću djela Jahvina. Kaznom teško kaznio me Jahve, ali me smrti ne preda. Otvorite mi širom vrata pravde, ući ću Jahvi zahvalit. Ovo su vrata Jahvina, na njih ulaze pravedni. Amen. Zahvalit ću ti što si me uslišio i moj postao spasitelj. Kamen što ga odbaciše graditelji postade kamen zaglavni. Jahvino je to djelo, kakvo čudo u očima našim. Ovo je dan što ga učini Jahve, kličimo i radujmo se njemu. O Jahve, spasenje nam daj, Jahve, sreću nam daj. Blagoslovljen koji dolazi u imenu Jahvinu, blagoslivljamo vas iz doma Jahvina. Obasjao nas Bog Jahve, složite povorku s grančicama u ruci, sve do rogova žrtvenika. Ti si Bog moj, tebi zahvaljujem, Bože moj, tebe ja uzvisujem. Zahvaljujte Jahvi jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova. Amen. Hvala ti Oče nebeski za ovu riječ. Hvala ti što si ti naš Bog, što si nas spasio i što je vječna ljubav tvoja. Molimo te Gospodine da nas ti vodiš danas svojim svetim duhom. Molim te Sveti Oče za rasterećenje svih ovdje danas kojima bilo kakav teret, bilo kakvo vreme, neka zbaci silom i snagom Tvoga Svetoga Duha. Tako da te možemo slaviti, da te možemo pjevati, da možemo obožavati ime iznad svakog imena, ime Gospodina Isusa Krista. Blagoslovi Gospode one koji sviraju, slave, pjevaju i obožavaju. I molim te Gospodine za silu i pomazanje današnje propovjedi. Ti Gospodine govori ono što je tvoja sveta volja, molim te. Od početka do kraja, Gospodine Bože, predajem današnju službu u tvoje svete ruke i neka bude na blagoslov svakoj osobi koja je ovdje i koja će doći u ime Gospodina Isusa Krista. Amen. Hosanna, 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 Hosanna,
Oh,
Bože. Haleluja.